Treća knjiga Mojsijeva koja se zove Levitska. Glava prva. I viknu gospod Mojsija i reče mu iz šatora od sastanka govoreći: Kaži sinovima Izraelovim i reci im, kad ko između vas hoće da prinese gospodu žrtvu od stoke, prinesite žrtvu svoju od goveda ili od ovaca ili od koza. Ako mu je žrtva paljenica od goveda, neka prinese muško zdravo. Na vratima šatora od sastanka neka je prinese drage volje pred gospodom. I neka metne ruku svoju na glavu žrtvi paljenici i primit će mu se i očistit će ga od grijeha. I neka zakolje tele pred gospodom i neka sinovi Aronovi svećenici prinesu krv i pokrope krvlju oltar ozgo u naokolo koji je pred vratima šatora od sastanka. Potom neka se odre žrtva paljenica i rasiječe na dijelove. I sinovi Aronovi svećenici neka nalože oganj na oltaru i metnu drva na oganj. Pa onda sinovi Aronovi svećenici neka namjeste dijelove, glavu i salo na drva na ognju koji je na oltaru. A crijeva i noge neka se operu vodom. I svećenik neka zapali sveto na oltaru. To je žrtva paljenica, žrtva ognjena na ugodni miris gospodu. Ako li bi htio prinijeti žrtvu paljenicu od sitne stoke, od ovaca ili od koza, neka prinese muško zdravo. I neka se zakolje na sjevernoj strani oltara pred gospodom. I sinovi Aronovi svećenici neka pokrope krvlju oltar ozgo u naokolo. I neka se rasiječe na dijelove s glavom i sa salom i svećenik neka to namjesti na drva na ognju koji je na oltaru. A crijeva i noge neka se operu vodom i svećenik neka prinese sveto i zapali na oltaru. To je žrtva paljenica, žrtva ognjena na ugodni miris gospodu. Ako li hoće da prinese pticu gospodu na žrtvu paljenicu, neka prinese žrtvu od grlica ili od golubića. I svećenik neka je metne na oltar i glavu neka ju zasiječe noktom i zapali na oltaru iscijedivši joj krv niz oltar sa strane. I neka joj izvadi volju s nečistotom i baci kraj oltara prema istoku gdje je pepeo. I neka je zadre za krila, ali da ne raskine. Tako neka je svećenik zapali na oltaru na drvima koja su na ognju. To je žrtva paljenica, žrtva ognjena na ugodni miris gospodu.